Znate li da svjetlo utječe na emocije, a boja svjetla na koncentraciju i lučenje melatonina? Zato smo pitali dizajnera svjetla kako bi rasvjeta u domu zapravo trebala biti postavljena. Da bi se pravilno odabrala rasvjeta, prvo je potrebna informacija o namjeni prostora, veličini i budžetu. Nakon toga počinjemo pričati o emocijama, počinjemo pričati o aktivnostima koje se događaju kod vas kod kuće. Ono što vam mi želimo osigurati, to je da prostor u kojem boravite stvarno zovete dom. I da rado idete nakon posla ili nakon puta sebi kući. Jer ćete se tamo dobro osjećati. Mi kod kuće, suprug radi home office-ima, ja radim ponekad nekakav ručni rad ili neku slikicu si slikam ili makrame ili što god, dekupaž. Ok, na kojem mjestu? Znači vama tamo treba malo više svjetla. To uzimamo u obzir. A načelno svi ostali prostori se rješavaju gotovo tipski. Zrcalo u kupaoni treba biti tipa Hollywood mirror, da imate svjetlo sa svih strana koje pada na vaše lice, a ne samo svjetla odozgora. Dnevni boravak treba biti opremljen s puno malih toplih izvora svjetla koji ostvaruju tu opuštajuću meditativnu atmosferu. Kuhinja mora imati jako radno svjetlo koje ni u kojem slučaju ne radi sjenu kad vi stojite pokraj radne plohe. Svjetlo utječe na atmosferu u prostoru i dojam koji će ostaviti, a da bi dobili ono najbolje, potreban vam je dizajner svjetla. Dizajner svjetla je neko ko je više vezan uz umjetnost i tehnologiju nego uz izvedbu. Projekt rasvjete rade elektroinženjeri, a dizajn svjetla rade ljudi poput mene, koji mogu biti multidisciplinarno školovani i educirani i samouki i tako dalje, ali u načelu više obuhvaćaju domenu umjetnosti, znači osjećaja koliko kome svjetla treba na kojem mjestu. Imamo jedan široki krug gdje se koriste u stvari multidisciplinarna znanja vrlo intenzivno. To je ergonomija, to je psihologija, to je ekonomija, to je naravno tehnologija koja je dostupna i raspoloživa. To je dizajn kao priča za sebe i umjetnost kao takva. Dakle, kombinacija svega toga, nekakva sinergija između svih tih znanosti rezultira s našim projektima i rezultatima koji su nakon izvedenog prepoznatljivi. Dizajner svjetla odabraće količinu i boju rasvjete ovisno o namjeni prostora. Pristup hotelskom dizajnu ili privatnom dizajnu je načelno isti, ne razlikuje se puno. Kod ureda priča se malo mijenja, zato jer za ured je tipična upotreba malo hladnijeg svjetla koje održava duže koncentraciju, a u privatnim stanovima to je načelno toplije svjetlo. Toplije svjetlo osigurava jedno opuštanje, jednu relaksaciju, gotovo je meditativno, a hladno svjetlo je fokusirano, koncentrirano, dosta oštro, dosta neugodno kad se želite opuštati pod takvim svjetlom. Kod kuće vam treba biti mir. I to što ste više u stanju stvoriti svoj mir, to ćete biti opušteniji, odmorniji, raspoloženiji. Vama će brak duže trajati, vama će prijateljstva duže trajati, vi ćete uživati u prostoru u kojem jeste i ljudi će se čuditi zašto je on uvijek nasmijan. Zato jer mi je lijepo. Jedna od stvari od koje ljudi zaziru to je upotreba boja zidova. Kao što vidite tu kod nas, mi smo se poigrali sa toplim zemljanim bojama, ali recimo naš WC je napravljen gotovo crno. Dakle, on je jedna sinkopa u cijeloj ovoj harmoniji stana. Međutim, unatoč tome, ispao je fenomenalno. Zašto? Zato jer kad upotrijebite tamnije boje, vi na neki način negirate prostor, a svjetlo usmjeravate samo na ono što je bitno. Da li je to stol, da li je to neka skulptura. Zato su često muzeji sa tamnim zidovima i galerije. Ako vam se sviđa neka svjetiljka, nekoliko je ključnih informacija o kojima ovisi hoće li se uklopiti u prostor. Jako je bitno koji je izvor svjetla unutra, da li je to LED izvor,
može biti u obliku žarulje, dakle retrofit rješenje, a može biti u formi takozvanog chip on board sustava, znači da je LED montiran na svjetiljku i integralni je dio svjetiljke. To je manje bitno zato jer je trajnost LED-a vrlo duga. Vi trebate znati koliko svjetla svjetiljka daje da bi se znalo rasporediti svjetiljke u svom stanu. Vi morate znati koji kut svjetla, nekakav spot svjetiljka, odnosno projektor, reflektor daju da bi znali koliko će pokriti prostora na radnoj plohi ili na tlu. Trebate znati boju svjetla. Toplo boja svjetla se načelno primjenjuje za privatne prostore, za dnevni boravak, za blagovaonu, hodnik. A malo hladnija, to govorimo 4000 kelvina, za kupaonu, za WC, za kuhinju, za urede, kao što sam malo prije rekao. To su osnovni parametri koje trebate znati. Ne morate se bojati niti brinuti o snazi. Znači, vati u kontekstu rasvjete danas su postali totalno nepotrebna informacija. Jer je današnja rasvjeta 10-ak puta učinkovitija od rasvjete koja je bila prije 15 godina prisutna. Prema tome, vati vam ne znače ništa. LED žarulje imaju više lumena nego vati, što znači da proizvode više svjetla koristeći manje električne energije, a uz minimalan trošak ovakvom rasvjetom možete kreirati vrhunski ugođaj kod kuće. Za restoran koji ima izvor svjetla na stropu i to svjetlo svijetli u svim smjerovima, takozvano omnidirekcionalno svjetlo, se kaže da je to razina studentske menze. Svjetla ima puno, sve se vidi i ok. Kad je spušteno svjetlo na nekom kabelu i opet je omnidirekcionalno, recimo to su kugle rasvjetne, to je razina pizzerije. Opet ok. Ali kad je svjetlo fokusirano samo na stol, ne i na ljude oko stola, onda je to restoran visoke klase. Dakle, to si svi mi možemo ostvariti kod kuće. Upravo taj način rasvjete, ako nam je rasvjeta bitna. To nisu veliki iznosi koje treba potrošiti. To se zaista može napraviti sa malim novcima koji su recimo do 100 eura. Znači, stvarno pričamo o niskim iznosima. 80% emocija diktira rasvjeta, zato odabiru rasvjete posvetite dovoljno vremena.